Dakle, godine nam nisu, možemo reći, ta ključna odrednica, kao što rekao ste, neko je zreo sa 18, neko možda nije ni sa 28, ali važno je da se nekako ne učahurimo upravo u tu biološku odrednicu, nego da se prepustimo onom osjećaju koji će nas voditi. Voljela bih da se dotaknemo jedne teme. Radi se o tome da, barem ja imam taj osjećaj, često se fokusiramo na teoriju, ne gledamo nekako u praksu. Da li smo mi, evo shodno opet tvom iskustvu, Elma, jesmo li mi kao društvo učahureni ili ipak ima ljudi koji se odluče da potraže pomoć, da potraže savjet? Jer barem shodno onome što su prethodne generacije proživljavali, imam osjećaj da ipak savjetovalište, konkretno kako predbračno, tako i bračno, nije bilo toliko popularno u našim krugovima društva. Je li tako i danas? Vidite, realnost u kojoj mi živimo je dogovorena u socijalnoj interakciji. Tako da isto pojam običaj savjetovanja prije je postojao, ali u nekom drugom obliku. Ne ovako profesionalan i mada mi ne možemo govoriti da terapija se ne razvija samo u današnjem vremenu. To su teorije koje su se razvijale godinama, decenijama, stoljećima iza nas. No, međutim, na našem prostoru naša kultura je više preferirala savjetovanje sa osobama koje su nam poznate, koje su nam bliske, koje su nam od povjerenja. Prvi postulat, to ima smisla, zato što je u savjetovalištu nema posla ako niste pridruženi sa svojim klijentima, ako ih ne osjetite, ako oni ne osjete vas, ako ne vide da ste vi uključeni, ako ne vide da vam je stalo. E, sve je to bilo zadovoljeno s nekim ljudima koji su nam bili poznati u prošlosti. I to je bilo dostupno. No, međutim, stres, način života, brzina, vrlo su u dinamičnost u kojoj mi danas živimo, negdje je promijenila društvenu zbilju s jedne strane, a s druge strane ljudi su postali otvoreniji. Pa danas, recimo, ja kada pozovem partnera svoje klijentice da dođe na savjetovanje, a ona kaže ok, u redu, ali on će se konsultovati sa svojim psihoterapeutom. Znate, ljudi negdje već shvataju da je to, pa mogli bismo reći, stvar neke i opće mentalne higijene. Znači, ulažimo sebe i recimo ja sada imam klijente koji dolaze i povremeno. Znači, oni su riješili dilemu zbog koje su prvobitno došli, ali dolaze kako bi jednostavno povremeno, kada se nakupi, savjetovali se, vidjeli gdje su, šta su i negdje bistrije nastavili dalje. Porodični i sistemski terapeuti, oni preferiraju da im dolaze cijele porodice. Zato što je princip cirkularnosti, uzročnosti i toga da ovo nije dvosmjerna, nego trosmjerna, zavisi koliko nas je u porodici, ulica sa više smjerova, i vrlo je važno, recimo, da okupimo cijelu porodicu, pa da vidimo kako to oni žive, jer problem nikada nije nastao sam od sebe, niti može biti adresiran samo na jednu osobu. Često se mi ne desi, recimo, da ljudi dolaze i kada dođu kao cijela porodica, njih animira dijete. Oni kao porodica rijeđe dolaze samo zbog svojih problema, nego ako ima neki adolescent koji je indeks pacijent ili ako vidimo da nešto, obično je tu kod najranjivijeg člana porodice, kod onog koji je možda najmlađi ili najranjiviji. Pa nam se zna desiti, ja se sjećam jednog gospodina koji kaže, ali ja nisam došao, nisam ja problem, zar vi ne vidite, ja sam dovela svog sina, znači ja ne želim da radite na meni. Ja, to dovoljno opet govori o kapaciji, ali da smo nešto zapravo i dotakli, da smo nešto promijenili, tako da negdje nije to lako, ja razumijem klijente koji dolaze, nimalo nije jednostavno, neki od njih se prvi put u životu susreću sa takvom vrstom unutarnje introspekcije i rada na sebi, ali da ima ljudi, da su ohrabreni, da dolaze zaista, to je hvala Bogu sada nekako, ja bih rekla, vrlo, vrlo normalno, vrlo prisutno u našem društvu. To je pokazano.